naša domovina, u čemu je ta ljepota naše domovine? Možda ćete odmah pomisliti na neke prirodne ljepote, na more, na Plitvička jezera, na brda, planine, livade, sve one prirodne ljepote koje gledamo, to je zaista lijepo, ali mislim da nije ljepota domovine samo u tome. Ljepota naše domovine ste vi, to smo mi ljudi. Jer što bi sve te prirodne ljepote koje postoje ovdje gdje mi živimo već stoljećima, što bi one bile, a da nema onih koji bi tu stanovali, koji bi tu živjeli, koji bi tu domovinu izgrađivali i koji bi zapravo sami bili sve bolji ljudi, koji bi zapravo sebe izgrađivali. I zato ljepota domovine, domovina, to smo zapravo mi ljudi, koji nastojimo poneprije izgrađivati sami sebe, da bi zaista onda naša domovina bila lijepa i da bi je rado se u nju dolazili i onda kada odemo neko daleko da bi se rado u nju vraćali. To je ta naša domovina, ali opet mi znamo da i ta naša domovina ovdje na zemlji, to nije naše stalno boravište. Da nismo stvoreni zato da tu budemo zauvijek, nego da smo tu zapravo na proputovanju, da živimo ovaj naš vremeniti život koji nam je Božja providnost odredila i da idemo prema onoj domovini gdje ćemo biti stalno, prema vječnoj domovini. Evo, upravo kada izgrađujemo ovu zemaljsku domovinu, onda moramo pred sobom imati i onu nebesku, vječnu, kamo putujemo. Svaka država ima svoje zakone, svoj ustav koji određuju pravila kako ćemo u njoj živjeti. Tako i nebeska domovina kamo idemo, a koju treba početi izgrađivati ovdje na zemlji, ima također svoja pravila po kojima treba živjeti. Zato smo upravo danas slušali Isusov govor na gori za kojega mnogi kažu da je to zapravo ustav Božjeg kraljestva koje treba izgrađivati ovdje, na zemlji. Ovdje gdje mi sada živimo. I da poneprije vidimo gdje smo mi u našem odnosu prema Bogu. Da li smo mi zaista oni siromašni duhom koji osjećaju da su potrebni Boga, da su potrebni tog Božjeg bogatstva u sebi, da čovjek ne može sam i da čovjek ne može sam svojim ljudskim naporima i samo svojim ljudskim mišljenjima, bez obzira koliko bio napredan. Mi ljudi 21. stoljeća volimo se nekako hvaliti sami sebi i drugima kako smo silno napredovali, to je točno. Čovječanstvo je silno napredovalo u mnogo čemu, u znanosti, u tehnici, malo sve. Ali uvijek se postavljao pitanje, a da li je napredovalo u dobroti, u ljubavi, u poštenju, u istini, da li smo u tome napredovali? I ako tu ne osjetimo jednu potrebu, upravo da nas Bog obogati, ako ne osjetimo tu to jedno svoje siromaštvo, to znači da stanemo pred Boga i kažemo: Bože, ja tebe trebam. Bože, ja sam siromašan čovjek, ja sam slab, ja ne mogu bez tebe. Ili ako možda na drugoj strani kaže: Bože, ja tebe ne trebam, makni se. Ne trebam te u životu jer ja sam sam. Sam mogu sve stvarati, ti meni samo smetaš u mojem razvoju. I to je ta kobna pogreška kada čovjek misli da je toliko bogat da može Boga izbaciti iz svoje sredine i da može sam sebi urediti i svoj osobni život i društvo koje živi, kada onda donosi možda i neke zakone koji se protive Božjim zakonima, koji sigurno ne mogu onda donijeti nešto dobro za čovjeka. Evo zato kada govorimo o ovozemaljskoj domovini, itekako moramo razmišljati o domovini kamo putujemo, ali Isus je došao na zemlju upravo radi toga da bi već ovdje na zemlji pozvao nas da izgrađujemo to Božje kraljestvo i dao nam je uput, dao nam je savjete kako ćemo to živjeti i kako ćemo upravo prepoznati sebe
u mnogim njegovim zahtjevima, kako ćemo se tu naći, prepoznati, kako ćemo ići onim putem na koji nas je on pozvao. Taj put ići za Isusom, to nije najlakši put. Evo vi, kada imate vaša zborovanja, skautska ili neka druga zborovanja, onda tu mora biti red, mora biti disciplina. Bez toga ne možete zajedno. Tako u svakom društvu valja ustanoviti neki red, neka pravila, neke zakone koje ćemo se držati. Na taj način da mi izgrađujemo društvo u kojem živimo. Isto tako moramo izgrađivati Božje kraljevstvo. To Božje kraljevstvo, ono nije omeđeno na zemlji nekim granicama, nego to Božje kraljevstvo prolazi kroz nas, kroz čovjeka, kroz naše srce, kroz našu pamet. I koliko se ono tu onda ukorijeni i koliko ga možemo zaista izgrađivati. Koliko izgrađujemo to Božje kraljevstvo u sebi i među sobom, toliko možemo reći izgrađujemo i ovo društvo u kojem živimo. Evo, zato kažem da kada govorimo o domovini, da smo to zapravo mi ljudi koji u njoj živimo i koji zaista trebamo pronaći puno toga dobroga da bismo mogli ovdje živjeti. Evo danas, slušajući prije podne i propovijed našeg kardinala na Trgu Svetoga Marka pred našim državnim vodstvom, opet naglašava kako je najveći problem, najveća rak rana današnjega društva upravo to što nam mnogi odlaze iz naše domovine. Nije pitao se za razloge, nego jednostavno to je činjenica. To je činjenica da mnogi napuštaju tu lijepu našu domovinu, da ovdje ne vide razlog opstanka. Zašto bi ovdje živio, zašto bi se ovdje možda borio da ostvari društvo koje svi priželjkujemo. Nije dobro bježati od nekada problema. Treba se suočiti, treba prihvatiti neke teškoće u kojima se nalazimo, da bismo zaista mogli izgrađivati ovdje na zemlji Božje kraljevstvo, a time onda izgrađujemo i ovo društvo naše domovine, naše države Hrvatske koje živimo. Evo zato mi molimo danas za sve nas, za sve ljude u našoj domovini, da zaista možemo ovdje naći razloge i borbe za ono što želimo ostvariti u svojem osobnom životu, svojim obiteljima, svojim zajednicama i da ono što želimo ostvariti onda i u ovoj našoj domovini za koju danas na poseban način molimo. Da kako da čovjek to ne može sam svojim ljudskim snagama? Mi, kršćani, se ne pouzdajemo samo u naše ljudske snage, nego smo svjesni da je potrebna Božja pomoć. Evo, to je to naše siromaštvo kada osjećamo i kažemo pred Bogom: Bože, slab sam čovjek, ti meni trebaš, ja trebam tebe u svojem životu, ne mogu bez tebe. I onda u Bogu pronalazim i rješenja svojega života, i onda kada sam i žalostan, i kada trpim, kada patim, kada nosim križ, jednostavno, onda gledam i tebe koji nosiš svoj križ i nastojim ići za tobom. Evo, to je taj Isusov ustav, to je taj njegov govor na gori koji nam govori kako i mi trebamo živjeti i ostvarivati Božje kraljevstvo na zemlji i na taj način onda ostvarujemo i ovo društvo u našoj domovini Hrvatskoj za koju danas molimo i koju želimo zajedno izgrađivati i u njoj živjeti.